slobodu. MS Energy. Aktualni plan Europske komisije za smanjenje emisije CO2 donio je ono čega su se ljubitelji automobila pribojavali. Prema prijedlogu Europske komisije koji je ovog ljeta predstavila Ursula von der Leyen osobno, poslije 2035. u Uniji se više neće proizvoditi auti sa motorima na fosilna goriva. Da ponovim, kako bi nam svima bolje sjelo. Poslije 2035. što je za manje od 14 godina, neće više biti TDI-a, CDI-a, Ecotec-a, GDTI-a, turbo-ovo ili biturbo-ono motora. Bez obzira sviraju li na 2 ili 4 takta, eksplozije i cilindri odlaze u povijest. Ta se odluka doduše mora formalizirati, no svi očekuju da će se to dogoditi. Već krajem listopada u Glasgowu na svjetskoj konferenciji o klimatskim promjenama COP26. Naime, očekuje se da će najveći zagađivači i zagrijavači napokon preuzeti obveze iz Pariškog sporazuma. Dakle, smanje emisiju CO2, prestanu koristiti ugljen i generalno pokušaju zadržati globalno zatopljenje ispod 1,5 Celzijevog stupnja. A sad, kada smo se šokirali, spustimo loptu na zemlju. Plan Fit for 55 donosi čitav niz različitih ekoloških i ekonomskih mjera od kojih se samo dio odnosi na autoindustriju. Zapravo, većina se odnosi na proizvodnju energije, grijanje i gradnju. Naravno, brodarstvo i avioindustrija će se također morati prilagoditi, ali ti su sektori strateški važniji za gospodarstvo od osobnih automobila, pa su njima ostavili nešto manevarskog prostora. Osobnim automobilima ipak ne. Osobna vozila u EU doprinose emisiji CO2 s manje od 30%, no čini se da su dobili najveću packu. Prema planu Fit for 55, Unija je za cilj postavila smanjenje emisija CO2 od 55% u odnosu na 1990. Zato se tako i zove. To bi, nadaju se, trebalo usporiti globalno zagrijavanje i zapravo je izravni nastavak spomenutog Pariškog sporazuma. Prije nego odjurite po oglasnik i kupite polovni turbodizel, ima još dobrih vijesti. Prva i najbolja je da plan Europske komisije uopće nije zatekao proizvođača automobila. Naprotiv, većina je pozdravila mjere. BMW se već odavno hvali da poslije 2035. i onako nisu mislili razvijati benzince. Njihov šef, Oliver Zipče, koji je ujedno predsjednik Europske udruge autoproizvođača, misli da je plan dostižan, ali samo ako se pojača infrastruktura. Prevedeno, BMW zna raditi električne aute, ako ih imate gdje puniti. Plus, već imaju i M modele na struju. Volkswagen se također nije previše zabrinuo. U službenoj izjavi nakon predstavljanja plana EU izjavili su da pozdravljaju napore i da misle kako Europa mora biti svjetski lider u ekološki prihvatljivim prijevoznim rješenjima. Isto ili slično misle i Volvo i Stellantis grupa, pa čak i korejski proizvođači, jer Kia i Hyundai također se proizvode i prodaju u EU. A gdje smo tu mi, šoferi teške noge i širokog spektra vozačkih asocijacija? Ne brinite se, nije još sve gotovo. Poslije 35. više se neće proizvoditi novi benzinski motori, ali stari će se moći još neko vrijeme koristiti. Možda nećete moći sa Golfom dvojkom dizel ući u Frankfurt ili Beč, ali ruku na srce, mislite da će jedna dvica 2035. biti u stanju uopće prijeći toliki put? Osim toga, nove mjere su u fazi pripreme, do njihove provedbe u djelo proći će još nešto vremena. A kako god bilo, nemojte reći da vam niko nije rekao. I svakako, prije 2035. prošarajte malo po našem kanalu. Vozili smo već ohoho sjajnih automobila na struju. Da ne citiramo opet Richarda Hammonda, ali ako ove mjere znači da ćemo poslije 35. voziti Nevere i Taycane, samo naprijed. A i zemlja će nam biti zahvalna.